Svi volimo da pijemo mlijeko, međutim ne razmišljamo baš gdje to mlijeko nastaje. To je današnja tema. Dobar dan, Žare. Gdje ste? Sjedi ti samo, odmaraj, ti si vrijedna, ha? Sve krave daju isto mlijeka? Ne daju sve krave isto mlijeka. Znači, zavisi od pedigreja te krave, kakve je ona nasljedne osobine pokupila, od hrane koju pojede, znači, važi i za njih ono koliko para, toliko muzike. Koliko ljudi, recimo, opslužuje ova grla? 45 ljudi i to su ljudi koji obavljaju posao na farmi, odnosno poslove muže, hranjenja, hranioci, traktoristi koji razvoze hranu, čistači, koji, znači svaka od njih balega, znači ima, mora se očistiti, redovno čišćenje, noćni radnici, mljekari gdje je u sabiralištu mlijeka. Masnoća kod krava isto tako nije ista, je li tako? Nemaju, to je činjenica. Razlika u starosti i tako, je li? Tako je, to diktira laktacija, odnosno koliko je teladi donijela. To je laktacija, da li je to prva laktacija, ako je jedno tele, to je manja masnoća, manja mliječna mast, treće, četvrto je već, kako je starije grlo, veća je masnoća. Ova pasmina je prosjek, kod nas je trenutno 4-4-2 masnoća, jako dobra za ovaj period. Evo, svemu naši građani piju kvalitetno mlijeko sa ove farme. Sa ove farme sigurno piju kvalitetno mlijeko. Teško raditi ovdje? Pa boga mi, nama muzačima jest. Sad možda i tamo i ovim ostalim, ali boga mi onaj, imamo puno posla. Pranje krava, pa onda nabijanje aparatu, muzne jedinice. Pa dobro, nije interesantno ako ništa ovdje? Pa jeste, interesantno, nekad znam i zapjevati. A krave voli inače kad im se pjeva? Pa da, voli ono, da ih ne uznemiravaš mnogo i tako. Koja ti najdraža od njih? Pa imam dragih, dosta, imam bogami. Imam koje ja to razmazim malo, znaš. Bogami imam, razmazim. Možda sam tu mogla pokazati da malo pomuzeš, pošto hoćeš ručno. Run. Nalazimo se gdje? Nalazimo se u mljekari, odnosno sabiralištu mlijeka, znači sva namužena količina dolazi sistemom, zatvorenim sistemom cijevi, dolazi sva namužena količina mlijeka ovdje u ovaj dio, u ovu prostoriju gdje su smješteni laktofrizi. Koliko puta dnevno? Jedno. Jedna je otprema, tri su znači muže. Hvala vam puno i sretno. Hvala i vama na posjeti što ste nam se sjetili i dođite nam opet. Doćemo.